gdje ćete apsolutno uvijek pronaći svoj mir, uživati te opustiti se je Nargila bar Mahala. Iako je jako hladno, ljetna bašta ovog objekta ispunjena do posljednjeg mjesta kao i unutrašnjost. Uz vrhunske Nargile te mnoštvo drugih pogodnosti ova noć će dobiti posebnu čaroliju. Tako da uživanje može da počne. Kalama kitchen.